A razlog zašto sam odlučio podijeliti riječ dvije s vama nakon ovog sastanka koji je relevant na moj posao je da kažem da ću tražiti da se sustav protuzračne obrane Republike Hrvatske neće manjkavo se sam upozoravao prije dva mjeseca, tri mjeseca kada sam tražio da se sazove i sazvalo se vijeće za obranu, treba početi graditi. Sad je pravi trenutak i to brzo. Ne hitno, jer vjerojatno se ovako nešto više neće dogoditi, ali smo vidjeli sve nedostatke koje postoje i činjenicu da se možemo osloniti na NATO, ali da te postoje koje donosimo mi. Dakle, dok vijest dođe do Torrejona i dok Torrente popije sangriju, dok se to vrati u Brisel, taj projektiv koji je završio u Torrejonu. Dakle, odluke donosimo mi. I to nisu odluke bez težine i bez mogućih posljedica. Projektil je, odnosno, bespilotna letjelica poletila kroz Mađarsku. Dogodilo se, isto tako vjerujemo da se ništa slično više neće dogoditi. U kontaktu smo i sa mađarskom stranom, ali tu se više ništa ne može bitno promijeniti. Dakle, iz ovoga smo svi nešto naučili, članice smo NATO-a, rekao bih solidno i lojalno, ali na kraju dana o vlastitoj sigurnosti računa vodimo isključivo mi. I zato očekujemo da se od hitno nađe odgovarajuće sredstva koja su neusporedivo manja od onih koje smo izdvojili i izdvojit ćemo za borbene zrakoplove, da se ti sustavi izvorno što kraće roku ojačaju onim sredstvima i oruđima kojima se mogu ojačati, a to su jednostavnija oruđa. A da se onda u nekakvom srednjoročnom, nedugoročnom razdoblju bez previše kompliciranja u javnoj nabavi, jer ovo nisu europski fondovi, ovo je važna stvar. Dakle, ja govorim u svoje ime kao vrhovni zapovjednik, kao osoba koja ima svoju razinu odgovornosti, kako je shvaćam i kako je radim, i ne mogu odgovarati za nekompetentnost, neznanje i neinteligenciju određenih ljudi. Ne mogu. Ne smijem. Dobro, što se promijenilo za sigurnost hrvatskih građana od četvrtka, od trenutka kada je ta letjelica? Promijenilo se da na sada govorim da očekujem da hrvatska vlada, kao što sam ih molio, kao na poštenju da uzmu američki okrug u vidu 80-ak Bradleya, tako ih sada molim ili tražim da u najkraćem roku nađu sredstava i načina da Hrvatska ima određene sustave protuzračne obrane. Trenutno ih naime nema. To nije tajna. Zato sam izrazio nezadovoljstvo stanjem prije tri mjeseca.